Pobjedom vaterpolistica Juga započeo je turnir za nade na kojem ove godine nastupa ukupno 6 momčadi. Pa mislim da je ovaj tradicionalni turnir nama jako dobro došao. Imamo svako ljeto imamo nekakva prvenstvena natjecanja, kupove, tako da je ovo jedan turnir krasan, prijateljski, koji je se održava u Cavtatu na otvorenom moru. Mislim da je to jedno predivno iskustvo za naše mladiće rođene 10. i 11. da igraju u moru, jer ovo je prekrasan ambijent, a svakako i nama trenerima služi malo za vigravanje, za te malo važnije okršaje koje nas očekuju. Natjecatelji su potvrdili riječi dvostrukog osvajača zlata sa olimpijskih igara, a za istaknuti je, osim Juga, Gusara i Cavtata, dolazak igrača iz Vukovara. Meni je ovo 4. godina da sam tu i evo znači mi da stvaram nova prijateljstva, da igramo i da se naravno zabavimo. Koja su očekivanja? Pa, očekivanja ne da pobjedimo, ali da se potrudimo što više možemo. Treći put sam ovdje. Ovaj turnir za mene znači da naučimo neke nove stvari, možda osvojimo neku medalju, trofej i stvaranje novih prijateljstva. Utakmice su prijateljske, ima 6 timova, Cavtat je podijeljen na 2 dijela, došao je Vukovar i sad igramo tu prijateljske utakmice i za prvo mjesto, drugo i treće. I već a što koje očekuješ? Očekujem barem neku medalju. Pa s obzirom da je prijateljski, očekujemo dobre rezultate, možda čak i medalju. A s obzirom da imamo i starih cura nego što su ove ekipe, nadamo se dobrome. Džedo, tata, Dundo, svi su u vaterpolu od malih nogu. Trenirala sam karate, pa nas je trener Siniša, nas par cura i župe, primio u klub i tako. Ljubav se prema sportu ostvarila. Tijekom današnjeg dana odigrat će se 6 utakmica, a posljednja na rasporedu od 20 sati i 30 minuta. Isti program je i sutra, dok je proglašenje najboljih u nedjelju oko 12 sati.